Rotterdam je postao centar Hrvatske. Više od 20.000 navijača očekuje se na finalu Lige nacija između Hrvatske i Španjolske. Ovako je od jutra. Hrvatski navijački rekviziti preplavili su Rotterdam, more se navijačke pjesme, a iz kafića i najpoznatiji hrvatski hitovi. Iako u Nizozemskoj ugostiteljski objekti rade od 11, puno prije bili su oni otvoreni za dobro raspoložene navijače vatrenih. Ovo je samo uvertira u ono što slijedi. Planiraju i korteo do stadiona, gdje je još jedna hrvatska navijačka baza, a posebno će biti 10. minuta utakmice kada se za Luku Modrića, kapetana, planira iznenađenje. Svi ga žele vidjeti da podiže pehar Lige nacija. Ovo je nemoguće, ko da se igra domaća utakmica, a ne u strani. Evo vidite, ovo je ludnica, danas sigurno pobjeđujemo. Ne mogu to opisati jer već sad me emocije onako peru, tako da ovo mi je prvi put na ovako velikom događanju sa Hrvatskom i ne mogu jednostavno opisati to. Mi smo došli iz Chicaga za tekmu ovu. Koliko i kako ste putovali? S avionom letili ovamo ovdje, letimo sutra do Zagreba za točak jer nadamo se da smo osvojiti večeras. Tako, momci, ajmo! Ajmo! Atmosfera je već fenomenalna, već par sati, svi smo ovdje. Nemam vam šta reći, nego jednostavno srce je tu, duša je tu i savršeno je. Uz hrvatske navijače i naša ekipa u centru Rotterdama je Ines Goda-Forjan. Ines, kako je biti dio ovog povijesnog trenutka? Ludo, nestvarno, neopisivo, čarobno, ne znam kojim riječima bi opisala ovo što se trenutno događa u centru Rotterdama, koji izgleda kao centar Hrvatske danas. More i more dresova, navijača, kockica, kvadratića, kako god hoćete, transparenata. Ovdje je apsolutna ludnica. Danas je ovdje u centru Rotterdama duplo više ljudi nego što ih je bilo na dan utakmice polufinala. Ovo je apsolutno nevjerojatno i mislim da svi ovi navijači s razlogom procjenjuje da ih je ovdje trenutno čak 30.000. Vidjet ćemo hoće li ih toliko doći do stadiona, ali od cijelog jutra ovdje u središtu grada traje apsolutna ludnica, tako da ne znam, ovo je jednostavno čudesno i sjajno i vjerujemo da će tako biti i do kraja ove večeri i vjerujemo da je pred nama povijesna večer. Bili smo glasni od Nizozemaca na tribinama. Hoće li navijači biti tako glasni i protiv Španjolaca? Gdje su navijači Španjolske uopće? Itekako će hrvatski navijači biti glasni. Navijača Španjolske ima, ali vidjeli smo tek pokojeg. Mislim da su se i maknuli iz centra grada jer vidjeli su tko je ovdje gazda, tako da stvarno ih nema puno prema procjenama španjolskih novinara s kojima sam razgovarala. Oni očekuju oko 5.000 španjolskih navijača. Naših, pa evo, više od 20, 25, možda čak i tih nestvarnih 30.000. Vidjet ćemo večeras na stadionu. Čujete što navijači pjevaju ovdje, nitko nije normalan i doista danas je to tako. Svi su ludi, svi su raspoloženi i svi će večeras nositi Luku Modrića i reprezentaciju do tog povijesnog trofeja, do tog povijesnog zlata. Među svim ovim silnim navijačima srela sam i dosta hrvatskih sportaša koji su došli podržati naše nogometaše, pa idemo čuti što su oni rekli i kako se oni provode danas ovdje s ove druge strane među navijačima. Bruno Petković će ga dat, doktor najveći. Mi smo takav narod, nas kad uhvati euforija, to je to, evo. Ima 30.000 ljudi, to je stvarno nepojmljivo. I idemo po zlato. Naravno da idemo, igra se finale, svi smo uz njih, a onda što Bog da. Pa sve smo vidjeli već u polufinale, znači finale će govorit sve, tako da ja vjerujem da će sa te strane, sa navijačke strane biti odlično i to će samo dati dečkima jako dobar poticaj za tu utakmicu. Oni su odradili sve odlično, sjajno i svaka čast. Stvarno nevjerojatno i pokazujemo zašto toliko volimo svoju zemlju i ja jedno čekam utakmicu i da dođem na stadion da to opet osjetim. Može li večeras Luka Modrić podignuti toliko željeni trofej?
Mislim da s obzirom na sve što je napravio u karijeri da zaslužuje to i ja osobno se stvarno nadam da će uspjeti i da će to riješiti u 90 minuta, da ne idemo danas u produženje. Eto, to su želje. Hvala Ines, koji će nam se pridružiti uživo iz Rotterdama i u 19 sati, kada je i gost RTL dosije Robert Mateoni, sportski novinar, biograf i dugogodišnji prijatelj kapetana Luke Modrića.